Pozdrav svima, javljam se iz Cortine. Upravo smo završili utrku spusta u svjetskom kupu. Trka je jako loše i sporo krenula s obzirom da je bilo dosta povreda i padova. Onda je bila pauza nakon prva 15, nekih pola sata zbog vjetra, kada nismo ni znali da li će se trka nastaviti. Međutim, vjetar se prilično smirio i imali smo priliku da se takmičimo. Krenula sam sa startnim brojem 32 i gornji dio staze sam dobro vozila, međutim u donjem dijelu staze nisam imala baš puno sreće sa vjetrom, još sam imala vjetra u prsa, što je na kraju rezultiralo sa gubljenjem vremena u donjem dijelu staze. Međutim, opet sam završila na 25. mjestu i sretna sam da sam zapravo osvojila prve bodove ove sezone i to mi je samo olakšava nastavak takmičenja do kraja sezone, jer znam da sam tu, da mogu, ako se dobro skijam, i nadam se da ću ostvariti ovaj momentum, da ću zadržati ovaj momentum do kraja sezone. Također, sutra imamo utrku Super G-a u Cortini i nadam se da ću i sutra opraviti rezultate. Hvala vam puno i navijajte i sutra.